Gospođe i gospodo zastupnici. Otvaram sjednicu. Kao prva točka. Da završimo ovu raspravu. Utvrđujem da je većinom glasova. Koroma nemamo. Mir. Izričem vam opomenu. Nastavit ću sačuvat živce. Pa ljudi moji, pa ovo je cirkus. Moramo djelima pokazati da služimo građanima. Pozivam vas još jednom na odgovornost, na međusobno uvažavanje i toleranciju. Smarkova trga. Dobar dan, poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Sanja Rabuzin-Pavić u emisiji Smarkova trga, posvećenoj radu Hrvatskoga sabora. Gost nam je predsjednik sabora Gordan Jandroković. Dobar dan. Dobar dan vama i slušateljima. Iza nas je prvi tjedan jesenskog saborskog zasjedanja, prvo glasovanje i to odmah problemi s kvorumom. Što se dogodilo? Pa nije se dogodilo ništa dramatično kako je to možda nekima izgledalo. Imali smo odgodu od jedan sat glasovanja jer jedan dio zastupnika zbog različitih razloga nije u 12 sati bio na svom radnom mjestu, imali su neke druge obaveze, nakon konzultacija, nakon što su se svi skupili, odradili smo glasovanje. Je li to bila pokazna vježba Milana Bandića i njegova kluba, jačanje mišića? Pa to je jedna teorija koja Čuo sam u javnosti se proširila, ali ne mislim da je bilo bilo kakvo vježbanje mišića, to ne bi prošlo jednostavno. HDZ je stožerna stranka ove koalicije, svjesni smo e, da smo koalicija, da moramo usuglašavati svoje stavove i politike i sa drugim koalicijskim partnerima, ali u slučaju bilo kakvih ozbiljnih iskakanja ili pretnji e, odgovorili bismo vrlo ozbiljno. Oprvo tvrdi da je u pitanju ucjena kako bi HDZ u gradskoj skupštini podržao bandićev Manhattan? To nema nikakve veze. Ne znate, što će se događati u gradskoj skupštini, što HDZ misli o tom planu? Gradska skupština je u nadležnosti našeg gradskog odbora, u, orga, u nadležnosti naše gradske organizacije tako da će oni sasvim sigurno, savjesno i politički mudro procijeniti što trebaju napraviti u dogovoru sa koalicijskim partnerom, ali državna razina ima svoja pravila, državna razina ima odgovornost za upravljanje zemljom i to će nam biti prioritet u našem političkom djelovanju. Koliko je teško okupljati saborsku većinu u koju su uvjetno rečeno svi protiv svih, Bantić protiv HSLS i HDSSB protiv SDSS -a. Svaka koalicija je zahtjevna. Ovo je koalicija koja se sastoji od nekoliko političkih opcija, tu postoje određene svjetonazorske razlike, međutim evo tri pune godine radimo, vjerujem da ćemo uspješno odraditi mandat do kraja. Nekad postoje određene razlike u gledanjima na neke zakone, međutim, evo, uspješno smo prevladali sve probleme do sada, sve e, prijepore koji su se vremenom rađali, ali ako komparirate ovu većinu sa onima koji su bile ranije, pa dobro to usporedite, e, vidjeli biste da je bilo i dramatičnijih koalicija nego što je ova. Dakle, vjerujem da nam je svima cilj isti, da očuvamo političku stabilnost i kontinuitet, Vlada ima dobre gospodarske rezultate, stabilan je raz BDP-a na razini od otprilike 3%, Vidjeli ste i ove brojke koje su zaista dobre, zaposlenih milijun i pol i još 70 i nešto tisuća više od toga, minimalna nezaposlenost, povijesno 114 tisuća nezaposlenih, smanjili smo javni dug, vanjski dug, radimo sa suficitom proračuna, E, počeli smo realizirati ove velike infrastrukturne projekte turistička sezona bez obzira na sve primjedbe evo pokazuje se da je rekordna dakle imamo razloga e, vrlo odgovorno savjesno voditi zemlju čuvati ovu vladajuću većinu i osigurati vladi da i u zadnjoj godini e, povuče sve potrebne poteze od porezne reforme pa evo sada se razgovara i o zakonima povezanim sa mirovinskom reformom. Nadam se da će se doći do dogovora i sa sindikatima, tako da sustav koji će biti definiran bude i održiv i pravedan i da naši umirovljenici imaju bolje mirovine. Kada govorimo o koaliciji, šef glavnog odbora Hvidre Josip Periša ponovo je optužio Pupovca za veliko srpsku politiku i traže očitovanje državnog odvjetništva. Ta je tema se rasteže već tjednima. Pa da, ta tema je dugo u fokusu, započelo je sve onim napadom u uzdolju na predstavnike srpske nacionalne manjine, nakon toga uslijedila je reakcija zastupnika Milorada Pupovca, koja nije bila primjerena, koju smo osudili iz redova Hrvatske demokratske zajednice i vlade i sabora. Onda je došlo do smirivanja tenzija, sada ponovo vidim da se vodi rasprava, neka se rasprava vodi, mi znamo što je povijesna istina, znamo da je Hrvatska bila žrtva veliko srpske agresije. Hrvatska je pobjedila u nametnutom ratu. Nakon toga smo mirno reintegrirali Hrvatsko Podunavlje. Ostala su očito i neka bolna pitanja. Teško je završiti tako ratno razdoblje da, da bude pune pravde. Međutim mi smo danas stabilna demokratska država, članica smo Europske unije i NATO saveza gospodarski se razvijemo kao što sam rekao i sve te probleme sve, sva pitanja koja su ostala iz perioda veliko srpske agresije treba rješavati vodeći računa naravno i o svim stradalnicima o njihovim obiteljima no moramo čuvati istovremeno i one temeljne vrijednosti kao što su demokracija vladavina prava, snaženje institucija zaštita i ljudskih i manjskih prava dakle to traži puno odgovornosti i ozbiljnosti Uh, odlučili smo se za takvu politiku uh, i HDZ na čelu sa Andrejom Plenkovićem i Vlada. Uh, vodimo politiku koja uh, nastoji naći jedan balans ravnotežu između svih postojećih snaga koji postoje u hrvatskom društvu, različitih pogleda na ono što je sada i što je pred nama bilo bi ponekad lakše politički nastupati oštro govoriti grubo vrijeđati one oko sebe koji nisu tvoji istomišljenici ali naša politika nije takva pokušavamo naći još jednom ponavljam balans smirivati razlike smirivati i one koji, koji govore isključivo i pokušati uz sve ono što je različito među nama i različita svjetonazora i različita politička opredjeljenja ali mi moramo živjeti zajedno u hrvatskoj državi u hrvatskom društvu onaj koji ima najveću potporu vodit će zemlju oni koji će dobiti manje bit će u oporbi ali moramo, moramo imati suglasi oko temeljnih tih e, političkih pitanja kad govorimo o ratnim ranama u vukovaru se ponovo govori o prosvjedu zbog neprocesuiranja ratnih zločina mislite li da će do prosvjeda doći Teško mi je procijeniti što će se događati e, u idućem razdoblju. Vidljivo je da postoji određen broj ljudi koji su vrlo nesretni zbog toga što nisu našli pravdu koja im pripada, što jedan dio ljudi koji je sudjelovao u ratnim aktivnostima i može bitno počinio ratne zločine nije procesuiran. Dakle, to su nepravde koje su ostale iza, iza Domovinskog rata i posebno je osjetljivo područje Vukovara koje je bilo dijelom i mirne reintegracije. Dakle, tamo su neke rane ostale drugačije nego što su ostale u drugim dijelovima Hrvatske su bile, koji su bili oslobođeni vojnim putem. Međutim, nema alternative e, djelovanju institucija, poštivanju prava i zakona e, moramo zaista tražiti od nadležnih institucija i dorha i sudova da budu pravedni da pronađu počinitelje kaznenih djela da se oni kazne sankcioniraju ali još jednom ponavljam nema alternative e, radu institucija i poštivanju zakona ulična pravda vodila bi u jednu drugu vrstu kaosa e, dakle ona nije dobra Tražimo i radit ćemo na tome i postoji određeni rezultati Ministarstva unutarnjih poslova u pronalaženju ljudi koji su činili zločine, treba ih sada procesuirati i to će biti najbolji lijek za sve rane koje, koje postoje. S obzirom da je HDZ na vlasti, koliko takav prosjed vam može naštetiti sada kad počinje predsjednička kampanja? A Vukovar je od samoga početka i simbol hrvatskog stradanja i hrvatske pobjede. I u zadnjih nekoliko godina tu su, tu, tu su još uvijek najviše vide rane koje je uzrokovala veliko srpska agresija. E, tako da ne bih to vezao usko politički. Ovdje se radi o jednoj traumi koja je ostala evo i nakon 20 godina i više godina. E, tako da imam razumijevanja Ali još jednom ukazujem Na važnost poštivanja institucija I vladavine prava HDZ je Krenuo s pripremama za kampanju Utvrdili ste pravila Koliko će ih se svi u HDZ udržati Pa Ne samo dobri običaj Nego i Elementarna ljudska korektnost nalaže Da kada su Izbori kada vodimo ozbiljne političke bitke i ozbiljne utakmice, radimo svi zajedno. Donijeli smo odluku na stranačkim tijelima da ćemo podržati našu kandidatkinju Kolindu Grabar Kitarović. E, očekujemo da će ona pobijediti, da će dobiti još jedan mandat. I očekujemo isto tako da će svi članic, sve članice i svi članovi, posebno dužnosnici, dati svoj snažan doprinos pobjedi naše kandidatkinje ipak u nekim razgovorima za medije niste isključili mogućnost sabotaže pa pitanje je bilo konstruirano tako da sam ja rekao da ne isključujem da će biti iskakanja međutim jasni su zaključci koje smo donijeli na zadnjem predsjedništvu i nacionalnom vijeću i to je bilo dogovoreno jednoglasno da se ide u potporu kolindi da će se učiniti sve Što se tiče stranačkih tijela Stranačke organizacije Da naša kandidatkinja pobjedi Dakle, očekujemo svih Da se odgovorno i ozbiljno ponašaju e, ne. Znate li vi na koga je mislio Miro Kovač Kada je u nedavnoj izjavi u saboru Rekao da netko sabotira kampanju Predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović Neću tumačiti izjave drugih Svako nek stoji iza svojih riječi Ja uglavnom kad govorim Budem dosta jasan koliko kampanju otežava to što predsjednica još službeno nije najavila svoju kandidaturu i kada će to ona učiniti po vašim saznanjima Predsjednica će to učiniti po povratku iz Sjedinjenih američkih država, a nemamo nikakvih organizacijskih niti logističkih problema zato što predsjednica još formalno nije e, proglasila početak kampanje. Ona se odlučila iz taktičkih razloga da će to učiniti početkom desetog mjeseca. E, no, ima još jako puno, dakle još je tri mjeseca do, do predsjedničkih izbora, tako da će se kampanja voditi i svima će na kraju biti jasno ko kakav program zastupa, a naše je uvjerenje i moje osobno uvjerenje da je Kolinda Grabar-Kitarović najbolja kandidatkinja da ona jamči i stabilnost i kontinuitet za razliku od drugih kandidata koji vrlo često koriste grube, teške riječi, koji inzistiraju upravo na podjelama u društvu, to se vidi za glavnog kandidata Ljevice i glavnog kandidata koji e, dolazi iz onog najdesnijeg dijela spektra, tako da za Hrvatsku, po mojem mišljenju, po mojoj procjeni, najbolja je pobjeda Kolinda. Koliko će na rad Sabora utjecati predsjednička kampanja? Već imamo nekoliko najavljenih kandidata među zastupnicima, iako naravno svi će oni službeno poslati kandidate i kad, tek kad uspiju prikupiti, jako uspiju prikupiti 10.000 potpisa. Izbori su uvijek vrijeme koje se osjeti u Saboru, tako će biti i ovoga puta. Sve velike stranke, najznačajnije stranke u Hrvatskom Saboru imat će svoje kandidate iza kojih će čvrsto stajati. Tako da očekujem da će se itekako osjetiti predizborna kampanja i u Hrvatskom saboru, to je uvijek bilo tako, ali siguran sam da ono što će se događati u Hrvatskom saboru neće ključno presuđivati kada će građani odlučivati o tome ko će biti njihov kandidat, za koga će glasovati, to će najviše ovisiti upravo samim kandidatima, kako će prezentirati vlastiti program vlastite ideje, vlastitu osobnost u konačnici. Dakle, Sabo će biti jedan od poligona, ali po pa mojem mišljenju ne ključni. Da duše, ta će kampanja trajati kraće od one europske koje se definitivno su se kandidati preselili u sabornicu. Hoćete li vi utvrditi zapravo nekakva pravila za zastupnike što smiju, a što ne smiju u sabornici tijekom kampanje? Pa vidjeli smo i na ovim zadnjim europskim izborima što se smije, a što se ne smije. O tome je dip progovorio kroz trajanje kampanje, a evo i nekim svojim odlukama nakon završetka kampanje. Dakle, očito je da se smije govoriti i, i promicati vlastite kandidate ili vlastite stranke ali stavljanje određenih e, poruka e, ili, ili, ili pisanih ili crtanih e, dip smatra nedozvoljenom vrstom e, kampanje u hrvatskom saboru pa mislim to stoji vrlo jasno i u zakonu tako da očekujemo od saborskih zastupnika da će se ovoga puta svi držati tih pravila i da neće biti poruka na laptopima E, za to ne mogu ujamčiti 151 je zastupnik svako će činiti ono što smatra politički probitačnim ali vjerujem, još jednom kažem da će ipak velika većina korektno i savjesno sudjelovati u toj kampanji Rekli ste da je danas bio sastanak o mirovinskoj reformi. U dnevni red je uvršten prijedlog zaključka odbora za ustav o referendumskoj inicijativi 67 i previše. Kada će se o tome raspravljati u saboru i zapravo kada će početi teč rok vlade tih 60 dana da uvrsti pretoči referendumsku inicijativu zakone. Pa evo danas su krenuli razgovori između sindikata i resornog ministra. Čini mi se po izjavama koje sam čuo da je dosta dobro krenulo. Mi uvažavamo tisuća potpisa naših građana. Očito je da je želja takva da je 67 previše. Međutim, sada se ide s jednim prijedlogom da se radi do 65. obavezno, ali svi oni koji žele da mogu raditi i duže. Vrijeme je takvo promijenilo se, već sada imamo otprilike 14.000 ljudi koji su stekli uvjete za mirovinu, ali rade. Pretpostavljam da je značajan dio u privatnom sektoru i to je jako dobra vijest, očekujem da će taj broj i rasti godinama jer ovakav sustav i ova ovakva, ovakve odredbe kakve imamo danas oni dugoročno nisu održivi dakle mi moramo tražiti nove modele model koji je predložila vlada tisuća ljudi potpisom svojim je pokazalo da, da nije to što bi htjeli dakle sada moramo ponovo odgovorno pronaći rješenje koje će uvažiti volju tih građana a istovremeno osigurati da sustav bude održiv, da bude pravedan i da e, naši umirovljenici imaju bolje plaće. Dakle, nađena je nekakva solucija u kojoj bi se radilo do 65. a svi oni koji žele raditi, naravno ako poslodavac isto tako ima potrebe za tim da mogu raditi i duže i vjerujem da će to onda da ćemo se uspješno dogovoriti e, hoće li to barem djelomično nadoknaditi ono o čemu se govorilo tijekom referendumske kampanje 45 milijardi kuna koje bi sindikalni zahtjevi odnosno sada ovo što će ući u zakone mogli koštati značajno se mijenjaju parametri tom odredbom da se može raditi i poslije 65. godine i što će više ljudi raditi poslije 65. godine, to će se bolje puniti onda i proračun i fond i prvi i drugi stup, tako da vjerujem da će se taj gap koji bi je trebao nastati, koji bi nastao kada se ništa ne bi mijenjalo, da će se sada uspjeti to prevladati. Znači, traže se rješenja, na vladi je naravno odgovornost, ali isto tako i nužnost osluškivanja bila građana. 700 tisuća potpisa je prikupljeno za sindikalni referendum. One sekunde kada se prikupi dovoljno potpisa zapravo to znači da referendum ima velike šanse da prođe s obzirom da ne postoji ograničenje odnosno bilo koji prag izlaznosti. Ponovo profesor ustavnog prava Branko Smerdel tvrdi da zapravo nema pravoga referenduma ako je broj glasova nevažan i ako je izlaznost nevažna. Planira li se napokon urediti pitanje referenduma? Ba, o tome smo već više puta razgovarali. Mi moramo urediti pravila referenduma jer imamo različitih uh, iskustava. Uh, potpuno je jasno nakon nekoliko referendumskih inicijativa da postoje rupe u zakonu, da postoje nejasnoće, da nisu sve situacije jasno definirane i morat ćemo ići u izmjenu zakona o referendumu, a vodeći računa i o ovome o čemu je govorio gospodin profesor Smrdelo ustavne dvojbe potaknuo je i oporbeni zahtjev o opozivu ministra zdravstva milana kujundžića naime tu su se pokazale suprotstavljene odredbe o roku od 30 dana ustavnom za raspravu o prijedlogu ali i odredbe da trećina zastupnika koliko je dovoljno za takvu inicijativu ne može sazvati izvanrednu sjednicu kako to riješiti pa to je riješeno mišljenjem ustavnog suda i odbor za ustav poslovnik i politički sustav eh, jednako je kazao i odlučio kao i Ustavni sud. Dakle, po meni tu nije bilo u stvari nikakve dvojbe. Oporba je pokušala tom inicijativom skrenuti pozornost, vršiti pritisak. Međutim, potpuno je jasno ko saziva izvanrednu sjednicu. To može učiniti predsjednica Republike, predsjednik vlade ili nadpolovična većina saborskih zastupnika. U ovom slučaju nije se zadovoljio ni jedan uvjet bilo je 31, ako se ne varam, potpis. Dakle, to jednostavno nije bilo dovoljno za izvanrednu sjednicu i mislim da smo ovdje dobili jedan presedan kojeg ćemo se držati u budućnosti. Kada će se raspravljati o povjerenju ministru zdravstva? Pa rok zakonski je mjesec dana, krenuo je 18. rujna, dakle to, ta rasprava mora biti održana do 18. listopada i tako će se i dogoditi. Kada će pred zakon, pred Sabor novi Zakon o sprječavanju sukoba interesa, Vladin prijedlog sada ovaj tjedan ćete raspravljati o oporbenom prijedlogu, međutim, oporba cijelo vrijeme govori da Vlada vrši pritisak na povjerenstvo o sprječavanju sukoba interesa? Kada će doći zakon uh, koji će predložiti Vlada o sprečavanju sukoba interesa u ovom trenutku vam ne mogu precizno reći, očekujem da će ovaj Vlada u nekom razumnom roku dati taj prijedlog. A što se tiče e, funkcioniranja povjerenstva, o tome smo isto jako puno govorili u zadnjih nekoliko tjedana. Nemam nikakvih novih informacija niti potrebe da bilo što više komentiram. Koje će biti najvažnije teme u saboru do kraja ove godine? Pa kao i svake jeseni očekujem prvo rebalans proračuna. Nakon toga proračun za iduću godinu, dakle za 2020. godinu to je zadnja godina e, ove parlamentarne većine ovog, ove, ovog saborskog mandata e, tako da će sasvim sigurno biti vrlo važno i na, i na vrijeme donijeti bitno je i na vrijeme donijeti proračun. Očekuje nas naravno, kao što sam rekao, i predsjednička kampanja koja će igrati određenu ulogu i u Hrvatskom saboru. Međutim, izdvojio bih paket zakona povezanih s poreznom reformom, paket zakona vezanih sada uz mirovine i ovu raspravu koja je započela danas između ministra Ladrovića i predstavnika sindikata. Imat ćemo 61 zakon povezan sa zakonom o sustavu državne uprave, gdje se koji je jako važan zbog decentralizacije fiskalna se već dogodila sada ide administrativna funkcionalna decentralizacija i isto tako smanjiti će se broj dužnosnika jer pomoćnici ministara postaju ravnatelji ne više dužnosnici nego službenici tako da to je korak dalje u profesionalizaciji sustava državne uprave. Evo to, to su teme koje bih izdvojio. Očekujem bit će tu i vjerojatno interpelacija oporbenih, bit će nekih njihovih saborskih prijedloga, zakonskih prijedloga koje će oni poduprijeti sa određenim brojem potpisa i onda će oni dolaziti na dnevni red i raspravu tako da očekujem jednu zanimljivu političku jesen. SDP najavljuje svoj paket zakona vezan uz antikorupcijske mjere. Jedna od prvih je primjerice traže da se više stranačka povjerenstva, izborna povjerenstva, već sada na biračke odbore na predsjedničkim izborima. Pa ne vidim baš korelaciju između antikorupcijskih zakona i ovog zahtjeva. To bi značilo dakle oni žele da u izbornim uh, biračkim odborima da. budu članovi političkih stranaka dakle ako to povezujete sa nekom vrstom korupcije Povezuju ili, ne, oni, tako su ili nepovjerenja to znači da bi sumnjali u ljude koji su do sada bili članovi biračkih odbora kada su bili predsjednički izbor. mislim da to nije korektno i da ti ljudi zaslužuju svako poštovanje jer su posao odradili korektno i nikad nije bilo primjedbi a zašto su predložili ovako? Ovaj, vidjet ćemo kad krene ta rasprava, siguran sam da će naći argumente za svoj prijedlog. MOST pak prikuplja e, potpise na peticiju da se u vrsti zaštita voda. Uh -huh. Vidio sam Vladin odgovor, e, dakle, Vlada smatra da je već sada odredbama i u Hrvatskom Ustavu i u zakonima zajamčeno to što MOST traži i zaista zaštita i more i otoka, i voda i svih prirodnih bogatstava, okoliša stoji kao ustavna odredba. Vidio sam i zakone, dakle, voda se već sada štiti to je jedan trend u svijetu, posebno kada je u pitanju pitka voda, otvarati samo zbog toga pitanje promjene ustava u ovom trenutku mislim da nije realno, ali vidjet ćemo što će donijeti budućnost. Pitanje pitke vode jedno je od najrelevantnijih i naj, najizazovnijih pitanja budućnosti. Kada govorimo o onome što treba napraviti do kraja godine, pretpostavljam ukoliko HDZ ostaje pri stavu da se dan državnosti vrati na 30. svibnja, da treba mijenjati i taj zakon, ako ne zbog drugog, zbog tiskanja kalendara. E, da, u kontaktu smo sa vladom, e, očekujem da će taj zakonski prijedlog doći vrlo brzo u saborsku proceduru, 30. svibnja je datum koji svi mi nosimo u srcu, koji je bio puno prepoznatljiviji kao dan državnosti nego današnji datum koji obilježavamo kao dan državnosti i očekujem da će vlada vrlo skoro poslati taj prijedlog u saborsku raspravu i da ćemo ga velikom većinom glasova i donijeti očekujete u tome potporu i drugih stranaka da očekujem potporu i drugih stranaka jer e, svi oni koji se sjećaju devedesetih godina e, sjećaju se da je zaista taj datum taj dan jako dobro bio prihvaćen od naših građana nakon promjene 35. više nikada nismo imali tu vrstu naboja kada smo slavili dan državnosti i on je po meni prirodan tu slavimo i početak demokracije u modernoj hrvatskoj državi sjećamo se i svih onih koji su sudjelovali u demokratskim promjenama to je bio i početak začeće stvaranja i moderne hrvatske države tako da je stvarno taj datum duboko urezan u našoj povijesti, a kažem još jednom i u srcima hrvatskih ljudi. Prvi tjedan saborskog jesenskog zasjedanja je iza nas. Čini se da je nešto mirnije u sabornici. Što vi mislite? A vidjet ćemo. Bilo je tjedana koji su proticali mirno, pa onda odjednom jedna mala iskra zapali e, sabornicu. Ovaj aktualno prije podne je prošlo dosta mirno, iznenađujuće mirno. Očekivao sam puno žešće napada je oporbenih zastupnika, ali ih nije bilo. Premijer je vrlo suvereno vladao terenom, da tako kažem, na prvom aktualnom prije podnevu ove saborske sezone. Nakon toga rasprava o izvješćima s Europskog vijeća isto tako je protekla dosta civilizirano, bilo vrlo kvalitetnih rasprava. Očekujem da će se u tom duhu raditi, ali ne isključujem i to da će s vremena na vrijeme biti tenzija. Ovo je saborski saziv s najviše prebjega i stvaranja novih klubova. Dva su stvorena u oči samoga početka saborskog zasjedanja. Koliko vam je teško zapravo pratiti kad predsjedavate tko je u kojem klubu? pa pratim dnevno e, kolege zastupnike i zastupnice i sve je to dio očito ovog e, saborskog mandata da je klubova više nego ikada prije da ljudi prelaze iz jednog u drugi klub ne događa se samo to je fenomen koji uglavnom javnost primjećuje da, da jedan dio zastupnika iz oporbe prešao u vladajuće klubove međutim vrlo je živahno i u samoj oporbi prelazi se iz jednog kluba u drugi evo danas sam dobio isto tako informaciju o još jednom prelasku u jedan oporbeni klub iz oporbenog kluba Uh, ovaj saborski saziv će ostati zapamćen uh, upravo po tome makar vidjet ćemo šta nam nosi budućnost tko zna možda će toga biti još i više odbor za ustav radi s klubovima na nacrtu etičkog kodeksa hoće li ga ovaj saziv uspjeti donijeti da očekujem da ćemo donijeti etički kodeks to je jedna Obaveza koju smo si sami zadali. Međutim, sada kad smo krenuli malo u raspravu, vidjeli smo da je vrlo teško propisati sankcije koje prolaze iz etičkog kodeksa. Mi već sada imamo Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa koji ima mogućnost sankcioniranja e, i pa i nemoralnog i nezakonitog ponašanja. E, imamo isto tako poslovnik Hrvatskog sabora koji propisuje određene sankcije. Što se tiče e, kodeksa on bi trebao propisati određene vrste ponašanja pozvati saborske zastupnike da se ponašaju korektno fer civilizirano u hrvatskom saboru i to bi trebalo biti to ulazak u danje sankcije otvaraju onda pitanje tijela koje bi propisivalo sankcije, koje bi propisivalo sankcije kako ga sastaviti gledali smo ako bude većina imala nadmoć u tom tijelu onda će svi sumnjati u pravorijeke tog tijela dakle kodeks bi po meni trebao biti jedan popis e, poželjnih vrsta ponašanja i popis onoga što bi trebalo izbjegavati a sankcije i danas e, može donositi povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa i sankcije se donose temeljem poslovnika tako da kodeks da kao propisivanje poželjnog ponašanja u saboru Evo, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Smarkova trga. Pozivamo vas da pratite rad Sabora, a zahvaljujemo na gostovanju predsjedniku Sabora Gordanu Jandrokoviću. Hvala vama i pozdrav slušateljima. Emisiju su ostvarili Kristijan Jakšić, Dalibor Piskrec i urednica Sanja Rabuzin-Pavić. Do slušanja.